Je li zaista interes RH maksimalno iskoristiti europske fondove? Želimo li maksimalno iskoristiti europska sredstva ili možda ne? Da li su pravilno posloženi prioriteti ili možda nisu? Naime, Ministarstvo poljoprivrede objavilo je na portalu e-savjetovanja prijedlog pravilnika o provedbi intervencije 73.13 potpora javnoj infrastrukturi u ruralnim područjima i strateškog plana zajedničke poljoprivredne politike RH 2023.-2027. Objava natječaja za ulaganja u nerazvrstane ceste unutar intervencije potpora javnoj infrastrukturi u ruralnim područjima planirana je u četvrtom kvartalu 2023. Dakle, praktički u tom kvartalu smo i sada. Savjetovanje je otvoreno do 13. studenog i pozivam sve čelnike gradova i općina u RH da reagiraju te time pomognu u ispravku odnosno nadopuni prijedloga pravilnika. Dakle, u članku 9. stavku 1. pravilnika iz strateškog plana zajedničke poljoprivredne politike navedeno je isti, odnosno jedan korisnik može podnijeti najviše jedan zahtjev za potporu tijekom jednog natječaja, osim za projekte javnih sustava za vodoopskrbu, odvodnju i ili pročišćavanje otpadnih voda, za koje korisnik može tijekom jednog natječaja podnijeti više od jednog zahtjeva za potporu za ulaganja na područjima različitih jedinica lokalne samouprave. Apeliram za ovom govornicom da se izmijeni navedeni članak, naravno da će se uputiti u e-savjetovanje, ali želim ovdje dodatno senzibilizirati javnost i sve čelnike općina i gradova u Hrvatskoj. Dakle, da se izmijeni navedeni članak gdje se omogućava podnošenje više od jednog projekta i za nerazvrstane ceste, budući da gradovi i općine u ruralnim područjima imaju potrebu za obnovu većeg broja nerazvrstanih cesta od samo jedne, te se na taj način jednim natječajem rješava obnova i povezivanja više naselja na području lokalnih samouprava. U suprotnom, gradovi i općine su ograničeni na dugotrajnu obnovu nerazvrstanih cesta putem ovakvih natječaja ili su prisiljeni koristiti vlastita sredstva, a pogotovo oni u ruralnom području, vjerujte mi, nemaju ili u najmanju ruku financijski je jako teško izvedivo. Radi se o prometnicama od vitalne važnosti stanovnicima na takvim područjima. To su njihovi putevi do posla, putevi do doktora, do trgovina i svega ono što im je potrebno za svakodnevni život. I možda je teže, zapravo siguran sam, razumjeti ovu problematiku u nekom uredu u Zagrebu, u ministarstvu, gdje se pišu pravilnici, ali mora se razumjeti. Da, i ovdje sam se sjetio, to je ono što uvijek apeliram i ovdje u sabornici. U saboru se donose zakonski akti, a pravilnici i druge uredbe i odredbe donose se u ministarstvima. Dakle, podzakonski su akti. U njima se može jedino kroz eventualno može kroz e-savjetovanje utjecati. Ovdje nema više rasprava o njima i zato dosta puta prođu ispod radara, a iz nekog iskustva koje imam ko bivši čelnik lokalne samouprave, znam kako je to kad samo jedna nerazvrstana cesta ti bude omogućena da je kandidiraš, a riješio biš si praktički s jednim natječajem pa gotovo sve potrebe koje ti ta trebaju. Mora se razumjeti, iako je možda teže razumjeti, ponavljam, u nekom uredu u Zagrebu, ali mora se razumjeti ako se želi sačuvati stanovništvo na ruralnom prostoru Hrvatske ili barem ono što je još od njega ostalo. I vjerujem da će na ovaj pravilnik reagirati čelnici lokalnih samouprava iz čitave Hrvatske, ali koristim prigodu već kad imam kako bi upozorio na ovaj prostor, te da se navedeni članak kojeg sam spomenuo na početku nadopuni na način da isti, odnosno jedan korisnik, može podnijeti najviše jedan zahtjev za potporu tijekom jednog natječaja, osim za projekte javnih sustava za vodoopskrbu, odvodnju ili pročišćavanje otpadnih voda i projekte nerazvrstanih cesta za koje korisnik može i tako dalje do kraja članka. Poanta cijele priče je da se omogući rekonstrukcija, odnosno modernizacija većeg broja nerazvrstanih cesta po jednoj općini ili gradu, a ne samo jedna kao što sada piše u prijedlogu pravilnika. Cilj Republike Hrvatske mora biti da povuče maksimalno moguće sredstava iz EU, a ne da sama sebi ograničava mogućnosti. Ako postoji neki suvisli razlog, onda to treba objasniti. Ja ne znam da li možda fiskalni kapacitet Republike Hrvatske je takav da ne može više cesta, ali onda se ne treba hvaliti ovdje svaki put kad se dođe neko ispred vlade da su nam proračuni puni i da imamo mnogo sad populističkih mjera pred same izbore. Nemojmo ponavljati slične pogreške iz nekih prijašnjih pravilnika, odnosno natječaja. Ponavljam, do 13. studenog otvoreno e-savjetovanje. Očekujem, bez obzira na politiku, bez obzira iz koje stranke dolazili, da reagiraju svi čelnici lokalnih samouprava u Hrvatskoj. Hvala lijepo.